za naš turizam i uveren sam da će se ta suradnja nastaviti u godinama koje slijede. Ovo je ono čemu težimo, dalo je dodanu vrijednost ne samo Splitu i županiji, nego praktički Hrvatskoj. Stavljeni smo stvarno na globalnu mapu elektronske glazbe. Ovaj marketinški potencijal i doseg koji koristimo putem Ultra jednostavno je od ogromne koristi. Tu govorimo o 200 milijuna praktički samih impresija. Marketinška vrijednost ogromna i sa zadovoljstvom ponavljamo smo partneri i bit ćemo u toj budućnosti podržavati ovaj projekt jer on je ono što Hrvatskoj treba. Je li ovaj konkretno projekt postavio zapravo Split kao grad, park i destinaciju zbog kojega centar grada poprilično pati zadnje godine, pogotovo ljudi koji žive u tom? A ja ne bih rekao da je to, koliko znam i vi sami, kad je Ultra nema nikakvih ekscesa, ovaj događaj je onako svih ljude dobre volje privlači i oni gosti koji dođu za Ultru nisu ti problematični gosti koji jesu. Ultra pridonosi dodanoj ponudi i vjerujem da će grad Split u budućnosti raditi da proširi tu ponudu, jednostavno da se taj dio proširi, da gosti imaju u čemu uživate, a Ultra definitivno nije problem za grad Split. Jeste li vi zadovoljni sa slikom koja ide prema vani iz Splita u ovim nekim mjesecima? Slikom koja ide, incidente koji se događaju sada. Slikom koja ide sa Ultra i tekako smo zadovoljni. Pitala i ponosni. Slikom generalno, dakle, iz turističkog danas, Splita. Mislim da se može u svakom slučaju popraviti i ponuda grada Splita, tako da će se podržavati i ovakvi događaj i slični koji će davati dodanu vrijednost ne samo Splitu, nego i cijeloj županiji. Bili smo svjedoci nedavno jednog sjajnog festivala u Trilju i to je onako nešto što treba gradu, a Ultra sama po sebi, ponavljam, je dodana vrijednost i gradu Splitu i županiji Hrvatske. Građana. Mislim da je današnja akcija, odnosno light motiv ove Ultra, respect and enjoy, pravi odgovor na ono što se očekuje od svih posjetitelja tu i zaista zahvala svima onima koji su pokrenuli tu kampanju. Ja sam uvjeren da će slika koja će ići s ovogodišnje Ultra biti svima na ponos. Jel se profil gosti u Splitu promijenio? Pa vjerojatno se mijenja, ukoliko vidimo i brojke koje su bile prije, ne znam, 10 godina, koliko je turista dolazilo, koliko ih sada dolazi, u svakom slučaju se mijenja. I ja sam uvjeren, ponavljam, da će to ići samo na bolje, ne samo u Splitu, nego u cijeloj županiji. Se održavaju u velikim gradovima, mogu se disperzirati negdje u okolicu, to se radi u cijelom svijetu, pa i Evropi, nigdje nisu samo velikim gradovima. I ovaj grad je premalo za ovako veliki događaj, koji on prerasta u 10 godina? Pa ne bih se složio, stvarno ima i u velikim, ogromnim gradovima, u Miami se konkretno isto tako održava. Težimo mi, Split je takav kakav je, toliki koliki je, sve praktički u Splitu je širi centar grada, tako da ovakav događaj mislim da svima donosi puno, puno koristi.